Papi Libar iz Privlake i hvala im zapravo na ovoj premijernoj pjesmi koju ćemo evo uskoro i vidjeti na malim ekranima. A riječ po riječ, nota po nota, sklad pisme koji osvaja na prvu. Svaki klapski pjevač reći će isto, da pjesma liči dušu, da je daje krila, da je najbolja tješiteljica, da je nekad i najdraža družica, da ne traži okrepu, ali traži pažnju, da voli i da je voljena. I tako mi, dragi prijatelji, i dalje budni sanjamo uz pismo. Nadam se da su vam se već sada duše napunile tom klapskom pjesmom i da ćete još dugo čuvati u svojim srcima. A sada ćemo vam velikim pljeskom pozdraviti klapu Navalija iz Novalja. Naši dragi prijatelji koji su svake godine s nama od početka ove smotre večeras vam pjevaju Grlice moja mila i Opasiko moja. Yeah.